da je vlast u Hrvatskoj potpuno nekompetentna, to smo znali. A jedan od primjera je i to da osobe s invaliditetom koje imaju pravo na voucher od 200 kuna mjesečno i osobe koje primaju zajamčenu minimalnu naknadu i dalje su primorani svaki mjesec dolaziti u FINU, nositi ta razna potvrda, rješenja, osobne iskaznice itd. da bi ostvarili to svoje pravo. A ova Hrvatska država koja stotine milijuna kuna troši na razno razne gluposti nije uspjela osmisliti način da se prilikom internetskog plaćanja, internetskog bankarstva može iskoristiti taj voucher od 200 kuna i na taj način smanjiti potrebu za dolaskom u FINU desetinama tisuća ljudi, od kojih su mnogi iz ranjive populacije, gdje su ili osobe s invaliditetom ili se brinu za djecu s teškoćama u razvoju ili za osobe s invaliditetom, i s time se i rizik od prenošenja koronavirusa među najranjiviju populaciju povećava. Koji je tome uzrok? Pa tome je uzrok jedan vrlo jednostavan. Naime, vlast po mjeri partitokracije generira sve nesposobnije i nesposobnije osobe u sustavima javnog upravljanja, koje onda ne mogu donositi nikakve odluke, a kamoli ovako jedan banalan i bizaran problem riješiti efikasno za manje od godinu dana. No, tak nam je, kak nam je, nitko se ne buni, pa valjda većini ljudi to odgovara.